Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Dobrodošli u još jednu emisiju Lokalni izbori 2021. godina. Prvi krug glasova je iza nas. Naravno da nas očekuje još jedna vrlo zanimljiva utakmica. Tim povodom imamo i goste u našem studiju. Sa mnom je danas gospodin Damir Dekanić, kandidat Hrvatske demokratske zajednice za župana Vukovarsko-Srijemske. Gospodine Dekanić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, kao što smo rekli, prvi dio izbora je gotov. Koliko ste vi zadovoljni? 28.000 glasova. Što dalje? Pa gledajte, kad imate dvostruko više glasova od sljedeća dva protukandidata, morate biti prezadovoljni. Dio glasova koji je nedostajao da se završi u prvom krugu, nadoknadit ćemo u drugom krugu i ja vjerujem u čvrstu jaku pobjedu vrlo brzo. Cijelo vrijeme kampanja od strane HDZ-a je bila vrlo pozitivna, vrlo afirmativna. Što se ne može zapravo reći za protukandidate koji su bili vrlo agresivni. E sad, hoće li se išta mijenjati u tom smjeru? Hoćemo li možda evo HDZ vidjeti u nekom drugačijem ozračju ili ostajete pri svome? Pa znate kako je kad vas neko zove negdje ajmo ovamo, ajmo onamo, a netko ima posao da kaže nemoj, idi, ja moram raditi. Tako sam se ja ponašao u ovoj kampanji. Ja sam uistinu imao posla, radio sam svoju kampanju najbolje što znam. Cijeli moj tim i ja radili smo na programu, radili smo na komunikaciji sa biračima koji su nam davali inpute što žele vidjeti u sljedeće 4 godine. To što birači žele vidjeti, nastojao sam uokviriti u proračunske mogućnosti, u sve ono što županija može zakonski gledano učiniti i ponudio kroz svoj program. Iz tog razloga nisam se bavio nikakvim drugim stvarima, a oni kandidati koji su šuplji, koji nemaju znanja, nemaju za sebe ništa što su u životu radili, nemaju nikakve uspjehe, postignuća, iskustva, a oni moraju pričati o banalnim temama. Da, evo, svi smo bili svjedoci kako je kampanja prolazila iz dana u dan. Zaista, evo, bilo je onih trenutaka kada je bilo vrlo, vrlo niskih udaraca. Evo sad, kao što smo rekli, to će birači ili znat nagraditi ili znat kazniti. Vi zaista imate veliku prednost, no naravno da se očekuje još pokoji glas više u ovom drugom krugu iz kojeg ćete bazena zagrabiti, ako tako možemo reći. Pa moj bazen su svi stanovnici Vukovarsko-Srijemske županije. Svi oni dobronamjerni, svi oni koji shvaćaju i doživljavaju i politiku i ljude na odgovornim funkcijama kao one koji bi trebali pomoći u razvitku županije. Ne gledam pri tome ni na bilo koju opciju, bilo koju stranku. Dakle, ja želim biti župan svih građana županije Vukovarsko-Srijemske. Shodno tome se i ponašam. U drugom krugu naravno da apeliram na sve birače da mi daju potporu. Ne samo na one koji su mi dali u prvom krugu, nego i na one koji su dali potporu i nekim drugim kandidatima. Mislim da sam ja najbolji kandidat, siguran sam u to. Siguran sam da mogu ovu županiju izvesti na bolji put, da mogu napraviti značajne promjene i to u vrlo kratkom razdoblju. U drugi krug idete sa Josipom Dabrom. Da. Kako tu vidite situaciju? Pa, Josip Dabro je za mene najpoželjniji kandidat jer smatram da u svim segmentima politike, znanja, iskustva, gospodarstva da sam značajno bolji kandidat od njega. Što su ankete govorile? Je li su one bile više na strani dakle, kandidata koji sada ide u drugi krug, Josipa Dabra ili nekih drugih kandidata? Ankete su uvijek jedan dio priče. Mi smo kroz ove potpise komunicirali, prikupljene potpise, potpore komunicirali našu snagu i evo, pokazalo se da smo imali veći broj glasova nego broj potpisa, iako je broj potpisa bio ogroman. 15.000 glasova više od drugog na listi, zajedno više od drugog i trećeg, dovoljno govori o povjerenju koji su mi ljudi dali. Ja sam siguran da ću u drugom krugu i onaj preostali dio kroz one stvari koje ih zanimaju, a koje ja komuniciram, se odlučiti dati svoj glas Hrvatskoj demokratskoj zajednici i meni kao kandidatu. Evo, ja se stalno vraćam na tu jednu kampanju koja stvarno je bila vrlo čudnovata. Dakle, vi ste se kao HDZ-ovci odlučili za jednu afirmativnu kampanju. Vaši protukandidati nikako nisu sebe vidjeli u tom kontekstu. I sada se nastavlja takva priča. Evo, danas je primjerice Josip Dabro istaknuo da su svi HDZ-ovci zapravo pijuni Andreja Plenkovića.
Pa vidite, ja se sjećam prije ne tako davno, 5-6 mjeseci, kada je trčao za Andrejom Plenkovićem, ne bi li došao do fotografije s njim. Nakon 4-5 mjeseci poziva ga na sučeljavanje u šumu. Mislim da je deplasirano uopće govoriti o tome. Istodobno i podsjećam kako ga je Miroslav Škoro uhvatio za rukicu kada nije znao odgovoriti na pitanje koju je školu završio, gdje je završio, koliko je studirao. Pa eto, tako sad nakon ovih izbora ga neka ga uhvati za rukicu i povede u neku drugu županiju. Zašto mislite da ste bolji od Josipa Dabre i po čemu ste bolji? Pa ja komuniciram najčešće na slična pitanja da evo, želim se suočiti svojim životopisima. Kad sam rođen, gdje sam rođen, što sam u životu radio, koju sam školu završio, koliko dugo i gdje sam radio, koje sam funkcije obnašao, koji je moj politički put, gdje sam se kandidirao, kako sam prošao na tim izborima. Mislim da kada se to dvoje usporedi, da dileme uopće nema. Ne želim ulaziti uopće u pojedinosti. Mislim da sam u svim segmentima društvenog života, političkog života, gospodarskog života bolji kandidat od Josipa Dabre. To su u svakom slučaju i građani, birači potvrdili zapravo sa ovim velikim brojem glasova. Također mislim da su ljudi i nagradili vaš program. Cijelo vrijeme smo kroz ovu kampanju isticali što je sve u planu i programu. Za razliku od evo, protukandidata do kojeg evo, nismo još uspjeli doći do nekog programa. Kako vi to gledate? Pa ja vjerujem da kroz nekoliko godina da će možda biti moguće doći do tih informacija. Dobro. Recite, kakva je situacija sa Skupštinom? Hoćete li moći imati većinu? Apsolutno. Apsolutno. Nakon prvog izbornog kruga krenio je lov Domovinskog pokreta na sve one, čak i na kandidate HDZ-a, svih naših koalicijskih partnera, ovoga, onoga. Lov koji je onako dosta, pa čak i kažnjivo djeluje, što se nadam da će danas sutra se i obznaniti, pa nešto od toga i sankcionirati. Dakle, to nisu razgovori na političkoj platformi, to nisu razgovori temeljem programa, to su razgovori nekog drugog karaktera. Svi ti kandidati, ono što me veseli, da politika nije zaronila u crnilo, da nije zaronila u te nemoralne sfere, svi ti kandidati koji su kontaktirani, svi su mi se obratili sa prenošenjem vijesti o tome što i kako je bilo. Imamo čvrstu većinu već sada, dogovorenu i obznanit ćemo i kroz dan, dva i u medijima. Vrlo brzo ćete znati u kome je riječ, ali nije teško za pretpostaviti. To je HKS, to je gospodin Panenić sa svojom nezavisnom listom. Tako da, za sada. Za sada, dobro. Sada ćemo znati naravno na vrijeme. Naravno, kažem, evo, cijelo vrijeme se baziramo na ovoj jednoj kampanji koja je poprilično dugo i trajala. Počelo se puno ranije. Zapravo, čini se kako su puno ranije počeli vaši protukandidati želići možda dobiti tako na nekoj prednosti. Vidjeli smo da to baš evo, i nije se pokazalo kao neka dobra taktika. Vi ste rekli da ćete i dalje ustrajati isključivo dakle, na ovoj jednoj afirmativnoj priči. Baratate brojkama, baratate rezultatima. Danas je pokazalo opet jedna snažna podrška evo, aktualnih i načelnika, aktualnih evo, i, zaista i ministara od kojih imate snažnu podršku. Koliko to vama osobno znači? Ovo je jedan veliki, veliki uspjeh Vukovarsko-srijemske županije. Pa osobno mi znači, ali trebala značiti i cijeloj županiji. Dakle, kad imate toliku nazočnost ministara, toliku nazočnost premijera, pokazuju koliko im je bitan uspjeh u našoj županiji, a isto tako pokazuju koliko su spremni sutra, kada se ova utakmica izborna završi, pomoći Vukovarsko-srijemskoj županiji u svim segmentima. Ono što je jako bitno je to da mi budemo kompaktni, da županija Vukovarsko-srijemska bude kompaktna i da sve političke opcije traže boljitak, traže napredak naše županije i da nastupamo zajedno prema ministarstvima, fondovima i tako dalje. Ja taj problem nemam, zastupat ću, ponavljam još jednom, sve građane, sve načelnike, sve gradonačelnike na najbolji mogući način.
Evo danas je također još jednom premijer Andrej Plenković, naravno je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, istaknuo zapravo koliko je aktualna vlada i u konačnici HDZ pripomogli ovoj cijeloj priči, koliko su pomogli radnicima Vukovarsko-srijemske županije, dakle preko 17.000 radnih mjesta je ovdje očuvano, potpomognuto, koliko je novaca izdvojeno samo za vrijeme korona krize, da ne govorimo o nekim drugim pričama. Što vi mislite da je bila neka druga vlada, kako bi izgledala cijela situacija? Gledajte, mi smo u situaciji kada nemamo vlastitih rezervi. Rezerve ili sredstva iz kojih možemo preživjeti i nadoknaditi manjak koji se pojavi uslijed korona krize jesu isključivo sredstva Europske unije i ovise o umješnosti ljudi koji nas vode, koliko i u kojoj mjeri i kada će ona doći. Ono što se do sada da iščitati da je Hrvatska po tom pitanju jedna od zemalja koja prednjače i da premijer Plenković ima apsolutno otvorena vrata i vrlo veliku pomoć europskih fondova i Europske unije. Lijepo je bilo i danas vidjeti to jedno zajedništvo koje vlada. Evo, danas smo bili i na ulicama grada Vukovara gdje su vam prilazili Vukovarke i Vukovarci, čestitali, davali vašu podršku. To je zasigurno dobar osjećaj, ali sigurno evo i još jedan tračak nade Vukovarcima kako zaista grad Vukovar više neće biti grad podjela i sve ono što je i konkretno gospodin Mažar govorio u svom programu. Pa, gospodin Mažar i njegova ekipa u Vukovaru radi izvrstan posao. Rade ga volonterski, rade ga besprekorno, rade ga od zore do sumraka, rade ga cijele dane i rade ga već jako dugo od trenutka kada je Ivan Penava sa svojim ekipom izašao iz stranke. Dakle, to je ogroman posao, to je ogroman trud i bit će honoriran na ovim izborima. Građani su to primijetili, građani to vide. Taj silni trud koji su uložili samo će prebaciti da on bude u interesu grada, projekata koje u gradu treba ostvariti. A ova komunikacija i dolazak ministara i premijera Plenkovića samo govori koliku će potporu sutra imati. Da, mislim da to je zaista danas evo itekako bilo vidljivo i ne samo danas, nego zaista evo u ovo proteklo vrijeme važno je znati, što kažete, tu primiti tu jednu ispruženu ruku vlade. Apsolutno. Gospodine Dekanić, evo, mogli bi još ovako puno razgovarati i ponavljati sve ono o čemu smo govorili, cijeli program, sve ono što planirate realizirati u naredne 4 godine zajedno sa svojim timom, ali možda je u ovom trenutku značajna, možda je samo rečenica ili dvije svim našim građanima koji će 30. svibnja izići na izbore. 30. svibnja svi građani imaju samo jedan izbor. Taj izbor je kandidat i lista broj 1. Broj 1 jeste sada, broj 1 će ostati. Samo na lista HDZ-a, samo kandidat Damir Dekanić i zamjenik Franjo Orešković mogu ovoj županiji ponuditi novu snagu, novu brzinu i svjetliju budućnost. Hvala vam lijepa na ovom kratkom razgovoru. Želim vam puno sreće i vjerujem da se ponovno vrlo brzo vidimo evo sa nekim novim informacijama. Sve vezano za Vukovarsko-srijemsku županiju, ali sve pozitivne informacije. Siguran sam. Hvala vam lijepa još jednom. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste evo protekle minute ostali uz nas, uz programa Plave Vinkovačke i što ste ovoga puta pratili našu emisiju Lokalni izbori 2021. Do sljedećeg susreta. Lijepi vam pozdrav.